Pomaže Bog svima, dobrodošli na kurs iz ruskog jezika. Danas radimo prvu lekciju. Prva rečenica koju prevodimo na ruski jezik je Dobar dan, Saša. Dobar dan, Saša. Dobar se na ruskom kaže dobrý, dobrý. Ovdje imamo dva slova već kojih nema u srpskoj ćirilici, zato obratite pažnju. Prvo slovo koje treba da obradimo je slovo i. To je tvrdo i koje Rusi izgovaraju, dakle ono se negdje nalazi otprilike između našeg i u. Najbolje bi bilo da pokušate da navežbate ovaj glas tako što ćete držati recimo olovku između zuba i pokušati da izgovorite glas i. I treba da zvuči. Dakle, izuzetno težak glas za Srbe da izgovore. I posljednje slovo ovdje to je j, dakle dobri, dobri. Dobri djenj, dobri djenj. Dobri djenj, to znači dakle dobar dan. Dobri djenj, Saša. Dobri djenj, Saša. Ovdje treba još neke stvari da objasnimo. Biću malo detaljniji u ovoj prvoj lekciji da biste mogli kasnije lakše da se snađete. Dakle, ovo ovdje slovo koje mi čitamo kao e, Rusi čitaju kao je. I zovu ga je. Dakle, kada nam se ono bude našlo na početku reči ili sloga, čitat ćemo ga kao je, a kada se nađe posle običnog suglasnika, kao što je to ovdje d, morat ćemo taj suglasnik da umekšamo, prema tome čitamo d, djenj, djenj. I još jedno slovo, jel tako, koje ne znamo, to je ovo ovdje slovo, ono se zove meki znak, na ruskom mjaki znak, služi najčešće da umekša prethodni suglasnik. Dakle, imamo n i meki znak, pročitat ćemo kao nj, nj, djenj, djenj. Dobri djenj, Saša. Dobri djenj, Saša. Što se tiče reda reči u rečenici, u ruskom je on potpuno slobodan, dakle skoro isto kao i u srpskom. Prema tome možete da kažete dobri djenj, Saša, možete da kažete i Saša, dobri djenj. Da, isto je skroz. Dobro, sljedeći primjer, sljedeća rečenica, zdravo, također jedan pozdrav. Zdravo se na ruskom jeziku kaže zdravstvujte, zdravstvujte, a piše se zdravstvujte, zdravstvujte. Dakle, imamo opet ovo j, imali smo ga tu, jel tako? To je j. I obratite pažnju, ovdje imamo malo težu suglasničku grupu, znači v, s, t, v, pišemo zdravstvujte, jel tako? Međutim, prvo v ne čitamo. Čitamo zdravstvujte, zdravstvujte. Obratite pažnju opet kako ovo slovo je umekšava prethodni suglasnik, tako da ne čitamo te, nego tje, tje. Isto kao što smo ovdje čitali dje. Dakle, i ovo također treba da se navežba, pošto je dosta, da kažemo, komplikovano i dosta daleko od srpskog izgovora. Zdravstvujte, zdravstvujte. Da, to znači zdravo. Naravno, ako je neka malo, da kažemo, opuštenija situacija, možete koristiti reč privet. Privet znači čao, zdravo. Dakle, među poznanicima isto što i zdravstvujte. Da, privet, privet. Dakle, opet ovdje vje, privet, privet. Dobro, nadam se da je to jasno. Sljedeća rečenica, kako si? Kako si? Rusi pitaju, kak djela? Kak djela? Kak djela? Bukvalno kako ide to čime se baviš, kako si? Kak djela? Ili mogu da pitaju, na primjer, kak tvaji djela? Kak tvaji djela? Isto to. Znači, samo smo dodali reč tvaji. Tvaji bukvalno znači tvoji. Obratite pažnju, ovdje, dakle, Rusi ne pišu j. Dakle, piše se tvoji, čita se tvaji. Ovdje imamo, dakle, još jednu zanimljivu stvar koja se tiče ruskog izgovora. Ja znam da ih ima pogotovo za početnike možda i previše i možda su ta pravila i preteška, ali svakako bolje da objasnim nego kasnije da razmišljate, da postavljate pitanja sami sa sobom, dakle šta se tu dešava, zašto se to dešava. Ovako, u ruskom jeziku kada slovo o, odnosno kada glas o nije naglašen, kada naglasak ne pada na njega, on se čita kao a. U ovoj reči ovdje naglasak pada na posljednje i, prema tome čita se tvaji, tvaji. Kak tvaji djela? Kak tvaji djela? Isto će biti, dakle, i u svim drugim rečima u kojima nam se nađe o koje nije naglašeno. Čitaće se kao a. Kak tvaji djela? Kak tvaji djela?
Sljedeća rečenica, hvala Nađa. Hvala se na ruskom kaže spasiba. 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 Još jedan put, jel tako? Naglasak pada na i, prema tome posljednje o se čita kao a. Spasiba. Spasiba Nadja. Spasiba Nadja. Hvala Nađa. Ili Nadja spasiba. Dakle, možemo da okrećemo red reči. Ovo ovdje slovo posljednje je slovo ja. Slovo ja, ono se ponaša isto kao slovo je, kao što smo vidjeli u prethodnim primjerima. Ono, dakle, umekšava prethodni suglasnik. Prema tome, Nadja, Nadja, spasiba Nadja. Tak, spasiba Nadja. Hvala Nađa. Sljedeći primjer, sve je dobro. Sve se na ruskom jeziku kaže vsjo. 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 Posljednje slovo, ovdje koje vidite, sa dve tačkice, odnosno je sa dve tačkice, se čita kao jo. Prema tome, ovo se čita vsjo. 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 Harašo. Tu reč ste sigurno već nekada čuli. Harašo znači dobro. Naglasak je na posljednjem slogu. Prema tome, prva dva o se čitaju kao a. Harašo. Vsjo harašo. Ovdje treba jedno malo gramatičko objašnjenje, a to je da Rusi glagol jesam, odnosno sve one oblike koje mi koristimo u sadašnjem vremenu. Dakle, ja sam, ti si, on je, mi smo, vi ste, oni su. Dakle, te glagolske oblike sam, si, je, smo, ste, su, Rusi ne koriste. Odnosno, glagol jesam u sadašnjem vremenu ne postoji, ne koristi se. Jednostavno pišete rečenicu bez glagola. Vsjo harašo. Zapamtite ovaj trenutak, dakle ovo će vam biti kasnije korisno, vidjet ćete kada budemo prešli na malo složenije primjere i rečenice. Vsjo harašo. Još jedna stvar koju bih htio da naglasim, već ste mogli da primetite, dakle da ruski jezik ima daleko više tih umekšanih glasova nego srpski, pa se tako dakle ovdje i ovo s koje se nalazi ispred jo čita kao s, kao nešto mekše s. Probajte to da izgovorite ako možete, bilo bi vrlo dobro. Vsjo harašo, vsjo harašo. I posljednji primjer, kako ste vi? Već smo imali, dakle, pitanje ovdje. Kako si, jel tako? Kako si, kak djela? I kako da pitamo kako ste vi? Dakle, možemo isto da pitamo kak djela, jel tako? Ili možemo da pitamo, kao što smo imali ovaj drugi primjer što smo naveli, kak tvaji djela, možemo da pitamo kak vaši djela. Kak vaši djela. Kak vaši djela ili samo kak djela. Jedna napomena, glas š u ruskom jeziku nešto tvrđi nego u srpskom. Dakle, š. Kak vaši djela. Kak vaši djela. Posle tog š se i piše, dakle kao u srpskom jeziku, međutim Rusi će ga čitati i izgovarati kao ovo ovdje tvrdo i koje smo na početku pomenuli. Dakle, dobri i samim tim posljednje vaši djela. Naravno, ja sam vam u ovom uvodnom predavanju, u ovoj uvodnoj lekciji dao nešto više obaveštenja koja su vam možda do sada mogla biti zanimljiva ako ste ikada ranije slušali ili učili ruski jezik pa niste znali kako i šta ide. Dakle, ja samo pokušavam da vam objasnim te detalje koji vam mogu biti zanimljivi, ali naravno pogotovo na početku ne možete vi to sve odmah zapamtiti i ne možete sve odmah pravilno izgovoriti. Tako da eto, vežbajte, pokušavajte. Ako vam se dopao snimak, naravno označite da vam se sviđa. Ako biste željeli da ima još snimaka, pretplatite se na kanal, podelite snimak sa svojim prijateljima ili sa bilo kim ko želi da nauči ruski jezik. Eto, to bi bilo od najveće pomoći i naravno ako ima pitanja, obavezno tu smo, pišite komentare i po mogućstvu, dakle, učlanite se i na stranicu na Telegramu, dakle tamo će biti više obaveštenja, moći ćete da pišete i tamo komentare, naravno kako je kome šta lakše. To bi bilo sve za prvo predavanje, za prvu lekciju i nadam se da ćemo se vidjeti uskoro. Doviđenja.